Poštovani slušatelji radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija. I ovog puta svima vama lijepi pozdrav i dobrodošlica u našu radijsku emisiju Agape. Radujem se još jednom susretu s vama. Dvoličnost, licemjerje. To je ono kada se u društvu pokazujemo drugačijima nego što jesmo. Imamo možda lažnu sliku o sebi. Često sam od vas, poštovani slušatelji, dobivao upite i zahtjeve da progovorimo u emisiji o dvoličnosti. Ovoga puta pokazala nam se dobra prigoda da upravo o dvoličnosti, licemjerstvu, krivome, dojmu o nama i o drugima progovorimo. U ponedjeljak je u Posušju tribinu o temi Kršćanin i dvoličnost održao dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu, profesor doktor svećenik Tonči Matulić. Sigurno ćemo kroz ovo njegovo predavanje doznati gdje smo mi, što je naše pravo lice u odnosu prema moralnoj stvarnosti, Božjoj stvarnosti, okruženju u kojem se mi nalazimo, mičemo se i jesmo. Jesmo li dvolični i licemjeri? Ili smo uistinu istino ljubivi i pokazujemo se onakvima kakvi stvarno jesmo? Najprije je profesor Matulić objasnio osnovne pojmove. U prvom dijelu govori o našem licu, čak i o nekim njegovim izgledima. A onda ćemo u nastavku naše emisije doznati u konkretnostima našega života gdje smo dvolični, kada smo licemjerni i što to znači u odnosu na našu moralnu poziciju i odnos prema Božjoj riječi. Slušajmo najprije kako je profesor Matulić shvatio samo lice i naličje. Dragi prijatelji, sestri i braćo, sve vas rado pozdravljam, kako i fratre među vama. Evo, ja ću s vama dijeliti razmišljanja na zadanu temu. Zadana tema mi je kršćanin i dvoličnost. Onda sam se razmišljao je li mi razumijemo ove riječi, pojmove. Onda sam pošao od jedne pretpostavke, pa onda cijelo vrijeme razmišljam je li ta pretpostavka u redu, a to je razumijemo tko je kršćanin, idemo vidjeti što je to dvoličnost. I čak i ako sam se grdno prevario i ne razumijemo se onda oko toga, onda mi vi oprostite, pa me nemojte na kraju šamarati neugodnim pitanjima. U svakom slučaju, recimo da razumijemo što je to i znači biti kršćanin i tko je kršćanin. Evo, ja polazim od pretpostavke da mi jesmo kršćani. Što je dvoličnost? Jel ju treba definirati tu riječ ili ga, taj pojam? Ja mislim da nam je više manje svima nekako jasno osnovno značenje izvedeno iz same riječi dvoličnost, imati dva lica. I umjesto pojma dvoličnosti, dakako, poznati su nam još pojmovi riječi koje rabimo kao sinonime, licemjerje, hipokrizija, farizejština, prijetvornost. No, to nije sve. Još o tome nešto kasnije, ali ostanimo pri dvoličnosti. Znamo da ljudska osoba ima samo jedno lice. Lice osobe je njezina osobna iskaznica. Njezino ogledalo duše, zrcalo nutrine, prva poruka u susretu s drugim. To sam ja, moje lice. Najosnovnija poruka moga ja je dakle moje lice. Jedanput kada uspijete zapamtiti osobu, onda ono najosnovnije što se o njoj pamti, iako često puta pamtimo i mnoge stvari osobama,
a da ih zapravo nikad nismo ni vidjeli, ali najosnovnije da možeš reći poznajem osobu, a to znači prepoznati osobu, je njezino lice. Kad bi ja vama govorio okrenut leđima i otišao odavle da niste vidjeli uopće moje lice, sutra kad bismo se sreli u Zagrebu, nikad se u životu nismo vidjeli. Dakle, osnovni susret s osobom je lice, to je prva iskaznica osobe. Lice zapravo izražava osobu. Lice šalje poruku osobe. Lice zapravo govori o osobi. Lice se pamti, jer kad se jedanput zapamti lice, onda se zapamti osobu. Prvo što vidimo, prvo u što gledamo, jest lice drugoga. Kad kažemo da nekoga poznajemo, a što je preduvjet i prepoznavanja toga drugoga, jest poznavanje lica. Mogli bismo reći da nasuprot drugoga, osoba je njezino lice. Sve ljude koje mi poznajemo, poznajemo ih po njihovom licu. I najbanalnija stvar, supruga prepoznaje svoga muža po licu, tako i muž svoju ženu. Naravno da s vremenom može na daljinu imati i neke druge znakove raspoznavanja, i one intimne, i one vidljive i očite. No, u svakom slučaju, lice je. Ja vas ovdje razlikujem po vašim licima. Vi ste ovdje u tom smislu drugi za mene. Ljudska osoba ima samo jedno lice. To je ovo naše fizičko lice, smješteno na prednjoj strani glave. Lice je u anatomskom smislu specifično, jer ga karakterizira uzdignuti čelni dio koji gore završava u vlasištu, dolje u dvije obrve koje nadsvođuju očne duplje, u koje su smještena dva oka, razdvojena nosom, koji na dnu ima dva otvora ili ozdrve, nozdrve, ispod kojega je smještena usna šupljina obgrljena usnama, ispod kojih je brada koja zaokružuje donju figuru lica i daje mu ovalni oblik, a na rubovima s lijeve i desne strane vise dvije uške, tu su dva uha. Te ušne školjke daju specifični pečat našem fizičkom izgledu ljudskoga lica. Upravo ove anatomske činjenice tvore osnovni materijal našega pamćenja drugoga kao drugačije osobe, lice. Kad kažemo da nekoga poznajemo, onda ga najprije poznajemo po njegovom licu. Ne možemo promatrati nečije cipele, odijelo, danima, tjednima, godinama i nekaj utvrditi da poznajemo osobu. Mi trebamo lice. Baš i upravo lice. Ne ni trbuh, ne ni leđa, ne ni koljena, ni bedra, nego lice. Kad upoznamo lice, upoznali smo osobu. Lice je, dakako, i osnovni znak razlikovanja. Budući da ne postoje dva apsolutno identična lica, samo relativno identična kod onih identičnih blizanaca, ili katkada i kod bliske rodbine. Kada dakle kažemo da nekoga poznajemo, to znači da ga poznajemo po licu i da smo ga lako među mnoštvom ljudi prepoznali upravo po njegovom licu. Ovih nekoliko natuknica koji vam zvuče banalno i poznato o licu služe nam kao podloga i polazište za upoznavanje značenja lica
u odnosu na paradoks dvoličnosti. Ako osobu poznajemo po njezinom licu, koga mi to poznajemo po njezinom dvoličju? Sve rečeno ukazuje i potvrđuje da ljudska osoba je obdarena samo jednim licem. Reći ćemo da, to je jedno fizičko, anatomsko lice i tu mi ne možemo utjecati. Ali kad se udaljimo od tog fizičkog, faktičkog, da čovjek može raditi i stvarno radi razne vratolomije, razne smrtonosne skokove, obrate. I u tom pogledu postoji mogućnost da konkretni čovjek, ljudska osoba, razvije više lica. Lice, rekao smo, je prvi odraz osobe. Lice šalje jedinstvenu poruku izgleda osobe. Po licu osobu prepoznajemo, poznajemo, kad se s njom upoznajemo, gledamo je u lice, komuniciramo s njom licem u lice. Ali sad se u odnosu na te osnovne činjenice, koje su zapravo samo uzete iz našeg svakodnevnog iskustva, postavlja pitanje, što je to, kakav je to fenomen, kakva je to činjenica kad imamo dvoličnost, kad imamo dvoličije? Za tako reći, jer može biti i troličije, i četveroličije. Lice uvijek prenosi određenu poruku. I ta poruka dolazi iznutra. Lice je dakle prvi glasnik osobe. Ona govori o osobi. Ona otkriva neke njezine karakterne osobine. Ono baš najspecifično za tu osobu. Lice odašilja grimase, grimase lica, micanje usnama, obrvama, očima, neki čak mogu i ušima, a ovisno o duševnom stanju, odnosno o stanju nutrine osobe i okolnostima u kojima se ona nalazi, sve to nam omogućava da i bez osobnog poznavanja osobe zaključimo ono najosnovnije, u kakvom je ona stanju. Je li radosna, žalosna, ljuta, opuštena, napeta, odsutna, prisutna, sabrana, rastresena, prestrašena, izgubljena, očajna, sama? Dakako, dok grimase lica otkrivaju unutarnje duševno stanje, dotle jedinstvena i opuštena tekstura lica omogućava otkrivanje i dobi osobe, i spola osobe, i rase osobe, a katkad čak i kulture osobe. Važno nam je o ovome razmišljati u polazištu da mi nećemo, kad se sada polako budemo odvajali od ovog osnovnog, dopustiti sebi lebdjeti u zrakopraznom prostoru, jer ovo je naše sidrište. Oni koji imaju pojam dva o moru, znaju da ona barka na sred vale, koja tamo stoji i prezimi, stoji tamo zahvaljujući jednom tijelu koje se u mornarici, u trgovačkoj mornarici, naravno, službeni jezik je talijanski, drži ga corpo morto, mrtvo tijelo, odnosno teški predmet,
Najčešće je to danas saliveni blok koji se spusti na dno mora i brod se na taj corpo morto sidri. I on stoji. To nam je corpo morto. To, o licu. Jer uvijek nešto pretpostavljamo, a onda na kraju se svađamo oko čega? Oko onoga što trebamo pretpostavljati. Dvoličnost. Već sada nam je jasno, je nespojiva sa fizičkom, faktičkom, činjeničnom pojavnošću osobe. Osoba ima samo jedno lice. Koliko vi kupite pari cipela kad kupujete cipele? Koliko? Jedan par, dva para. Stonoga koliko kupuje pari cipela kad bi ih kupovala? 100 pari. Dakle, kupuješ jedan par cipela jer imaš jedan par nogu. Jedan par nogu. E, to je već to preneseno, gospođo. Pitamo o onom činjeničnom, a ne o tim sada našim vratolomijama. Do njih ćemo doći. Ko ima koliko novca, ko je kako centrirano ovo ono, ali onda je to priča. Onda ćemo reći kršćanini kupovanje. Onda opet dođemo na isto. Poštovani slušatelji, ovo je emisija Agape, kao što rekoh. Profesor dr. Tonči Matulić govori o dvoličnosti. Poslušajmo kako bi mogli shvatiti dvoličnost u definiranju nje kao samoga pojma. Korisno je pozabaviti se ukratko značenjem tog čarobnog pojma dvoličnosti. Prvo, dvoličnost, već smo na početku naznačili, evo nas sada do one najavljene točke, može se izraziti na milijun mali način. Broj načina. Bigotizam, prijevara, obmana, neiskrenost, dvojnost, izrugivanje, prijetvornost, skrivanje, prevaranstvo, prevrtljivost, lažljivost, brbljavost, podvala, šarlatanstvo, pobožnjaštvo, ekstravagantnost, lažno predstavljanje, isprazno obećanje, farizejština, hipokrizija. Sve su to pojmovi koji nose u sebi nešto od značenja i smisla dvoličnosti. Arsenal riječi koje izražavaju isti ili sličan smisao dvoličnosti dovoljno je širok i raznolik da ne ostavlja nimalo prostora sumnji da se doista radi o nečem izrazito moralno problematičnom. Ako se uz to prisjetimo pojmova koji imaju suprotno značenje od dvoličnosti, a to su iskrenost, dosljednost, autentičnost, čestitost, otvorenost, poštenje, povjerljivost, istinoljubivost, ispravnost, ozbiljnost, pravičnost. Onda je jasno da dvoličnost koja stoji na suprotnoj strani ovih pojmova, ovih vrednota, ovih kreposti, vodi u živo blato. Dvoličnost vodi u živo blato koje ne samo da kalja ljudsku osobu, nego je može posve utopiti u nemoralno i utoliko čovjeka nedostojno obezvrijediti, poniziti. Pozitivni zahtjev moralnosti u odnosu na rečeno jest pozitivni zahtjev moralnosti. Dakle, ništa se ne zabranjuje, nego se kaže. To treba. Da budemo iskreni, da budemo dosljedni, da budemo autentični, da budemo čestiti, da budemo pošteni, da budemo istinoljubivi, da budemo ispravni, da budemo ozbiljni, da budemo otvoreni, da budemo pravični.
Ovo treba. Ništa se ne zabranjuje. Samo treba. I znamo da suprotno od toga, dakle, jesu neiskrenost, podvojenost, prijetvornost i da ne ponavljamo ono što je već prije nabrojano u arsenalu sinonima ili riječi pojmova istog značenja kao dvoličnost. Dakle, nasuprot dvoličnosti ne stoji jednoličnost koju razumijemo da kako kao monolitnost, dosadu, monotoniju, uniformiranost, jer zapravo nas ovdje taj estetski moment ne zanima. Nas zanima poglavito etički i moralni moment. Dvoličnost je moralna kategorija, jer ovdje je takvom tretiramo, nasuprot koje stoji ispravni moralni zahtjev za dosljednošću, za autentičnošću, za istinoljubivošću, za čestitošću. Kad lice ljudske osobe svijetli svjetlom ovih kvaliteta, vrlina, onda je jasno da na licu drugoga, te osobe koja svijetli svjetlom toga, ne vidimo samo drugačije lice, putem kojega onda upoznajemo onu faktičku, činjeničnu stranu, nego mi vidimo također jedno izgrađeno lice. Mi na licu iščitavamo karakter, ispravni stav, moralno držanje, koji, što dublje ulazimo u lice kao ogledalo duše, u lice kao odraz nutrine, u lice koje izražava osobu naprosto, tada ta osoba plijeni našu pozornost, pobuđuje u nama divljenje i spontano propituje našu osobnu kvalitetu. Poštovani slušatelji, vi ste u emisiji Agape u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Na temu dvoličnost ili licemjerje govori profesor dr. Tonči Matulić. Što to znači dvoličnost kao moralna kategorija? Poslušajmo što kaže profesor. Dvoličnost kao moralna kategorija znači da se pred drugima predstavljamo da imamo jedan karakter, jednu vrlinu, jedan stav, jednu vjeru, jedno mišljenje, a koje mi uopće nemamo, odnosno imamo sasvim drugo. Ne radi se samo o tome da se jedno misli i osjeća, a drugo kaže i tvrdi, nego se istovremeno radi o tome da sredstvo dvoličnika osnovno je laž. To je lažljiva osoba. Onda je prevarant. Dakle, da bi sebe predstavio drugima boljim nego što jesam, lažem drugoga, ali u biti lažem samoga sebe. Eto, neuralgična točka, eto, žalac, živac, dvoličnost. Onda izmišljam, želim fascinirati drugoga, želim pošto poto biti u centru pozornosti i onda izmišljam, kasnije ćemo doći do jednog novog pojma koji je vlastit takvim ljudima, koji vole biti u centru pozornosti, i onda, da bi ostali u centru pozornosti koju su zaslužili, zato jer su imali nešto u jednom trenutku za reći, izmišljaju i ljude, i događaje, i vremena, i situacije, samo da bi držali
pozornost drugih usredotočenu na sebe. I treća stvar, to su prevaranti. Moraš drugoga obmanuti, naime, obmanjuješ drugoga na način da zapravo prikrivaš vlastite nedostatke. Ovo je emisija Agape, dragi slušatelji. S nama je u emisiji profesor Tonči Matulić. Govorimo o temi dvoličnost. Evo sada jednog konkretnog primjera kako ne treba postupati. Poslušajmo kako je to iznio profesor Matulić. Znam jednog kolegu koji je toliko bio fasciniran sobom da se svima hvalio kako je studirao on u inozemstvu. I onda došao poslije njega na župu i kažu oni, a naš bivši župnik je studirao u inozemstvu. A znate što je radio? Bio je na jedan kurs od mjesec dana na strani jezik. Prvo, lažeš. Prvo si treba u ljudima reći, bio sam jedan mjesec dana u Njemačku učiti njemački jezik. Točka, nisi ti ništa tamo studirao. Takav kurs danas moraš naručiti doma. Moraš staviti slušalice i taj kurs imat od kuće do posla. Drugoga obmanjuješ. I na kraju stavljaš i mene u neugodnu situaciju koju onda moram čuvati tvoj dobar glas i tvoju čast, pa onda muljati da ne bi otkrio, pa on vas je prevario, on vam je... To ti je dvoličnost. Dakle, radi se o tome da nastaje duboki rascjep, bolan rascjep, zapravo to boli poznavati takvu osobu, živjeti s takvom osobom, susretati se s takvom osobom, nanosi bol, jer vidiš da se radi o dubokom rascijepu, jazu između unutarnjeg i vanjskog, između onoga što jest i što nosi u sebi i onoga kakvim se predstavlja i kako govori o sebi i predstavlja se drugima. Ovdje imamo pravo poslužiti se medicinskim jezikom, pa ga zbrojiti sa moralnim jezikom, pa reći, takva osoba boluje od moralne schizofrenije. Moralna schizofrenija označava podijeljenost karaktera. To je podijeljenost osobe. Tako da se dvoličnost ne zamara istinom, poštenjem, dosljednošću, čestitošću, nego opterećuje se sviđanjem, dodvoravanjem, pretvaranjem i evo sad taj najavljeni pojam kojega ćemo još kasnije bolje razraditi, glumljenjem. A vidjet ćemo da zapravo iskonsko značenje dvoličnosti je zapravo gluma. I sve to je usmjereno na to da sebe pred drugima i drugima predstavimo boljim nego što jesmo, vrijednijim nego što jesmo, pametnijim nego što jesmo, sposobnijim nego što jesmo, ili da druge u odnosu na činjenice našega života obmanemo, zapravo ih lažemo. To je ono što nosi dvoličnost. Laž. Valja reći, dragi prijatelji, da onaj ko dijeli moralne lekcije, hoćemo ih nabrojiti, crkva, svećenici, frati, roditelji, učitelji, oni koji imaju previše slobodnog vremena, pa onda promatraju svijet oko sebe, naročito mlade ljude, svi dijele. Dijelimo moralne lekcije. Dakle,
svi sudjelujemo bilo direktno ili indirektno u moralnom odgoju čovjeka. Moralni odgoj čovjeka je dio odgoja čovjeka uopće. Jer nije sav odgoj moralni odgoj, ali je prenijeti vrednotu, oduševiti, pardon, za vrednotu, zapravo odgojna aktivnost, odgojni napor, odgojni proces. Trebamo imati na umu, dakle, da mi koji dijelimo moralne lekcije, izloženi smo ovoj sumnji. Zar moral u svakom slučaju ne vodi u dvoličnost? Jer svatko se od nas treba zapitati. Crkva koja odgaja, obitelj koja odgaja, škola koja odgaja, mislim li ja doista ono što kažem? Dakle, dosljedno, istinito i vjerodostojno. Spram sebe. Živim li ja doista prema onim načelima i normama koje govorom zastupam i od drugih zahtijevam? I još, činim li ja osobno ono isto što od drugih zahtijevam da čine? Ovo pitanje naravno tiču se naše autentičnosti, a istovremeno diraju žalac same dvoličnosti. U emisiji Agape govorimo o dvoličnosti. Sada ćemo malo predahnuti uz jedan glazbeni broj, a nakon toga, dragi slušatelji, nastavljamo našu emisiju gdje ćemo na temelju Božje riječi, ali i konkretnog okruženja društva u kojem se nalazimo, doznati gdje smo dvolični u odnosu na svijet i u odnosu na Boga. Ostanite uz nas. Do tebe, molitva ova, upomoć nam pri teci i ne ostavi nas. Ti svakog od nas najbolje poznaš i znaš što nam je najpotrebnije. Jer onima što se u tebe uzdaju, obnavlja se snaga, trče i sustaju. Sve što ja želim, mnoštvo okolo još vreba, a podmuklosti laži iza naših leđa. Ustani pohiti, sačuvaj nas od zla, svoj vinograd obiđi i obnovi zemlju. Budi zaštita i lijek i duši nam i tijelu, da živimo tu dolje i radosnije i bolje. Sve što ja želim, na budu svoj.
usih da marljivost i uspjeh pribavlja čovjeku zavist bližnjega. U sretan dan uživam, u nesretan razmišljam. Na život spada i sreća i nesreća. I još se uvjerih tako da s Bogom je lako, a s ljudima je teško i oni su problem. Ovdje je stvarati kraljevstvo Božje, a ono nakon smrti svakako je naše. Sto pamet u glavu, život leti i zove, za sobom svjetle ostavljaj tragove. Živi kao da su dani zadnji tvoji, pamti da je ljubav glavno što se broji. Sve što ja želim, sam na putu svoj. Dragi slušatelji, nastavljamo emisiju Agape. Osvježili smo se ovim glazbenim brojem. Govorimo o dvoličnosti. U emisiji je profesor dr. Tonči Matulić. Donosimo njegovo predavanje s tribine u Posušju. Govori profesor Matulić, što bi to sada značila Božja riječ i kako u svjetlu Božje riječi shvatiti dvoličnost ili licemjerstvo. Ajmo se zagledati u Božju riječ. Jasan i jednoznačan odgovor na ova pitanja vezana za dvoličnost naći ćemo samo u Evanđelju. Samo u Evanđelju. A među evanđelistima je jedan, to je sveti Matej, koji pokazuje veliku osjetljivost upravo za dvoličnost. Naravno, za to postoje, recimo tako, povijesno-crkveni, povijesno-teološki razlozi zašto je to tako kod Mateja. Nešto ćemo znati. To nije naša tema ovdje. Rabi u svom jeziku izraz za dvoličnost hipokrizis, koja u pohrvaćenom obliku je hipokrizija. A u hrvatskom prijevodu evanđelja Matejevog je licemjerje. Tako nam se gomilaju ovi pojmovi. Ali, rekli smo od početka, manje više znači istu stvar. A hipokrizija dolazi od jedne druge grčke riječi, slične, hipokrites, koja se koristila u kazališnom žargonu, a označavala je ulogu koju igra glumac u kazalištu. Pa odatle naziv za glumca hipokrita. On igra u nekom dramskom komadu. Hipokrizija, dakle, izvorno znači kazališnu ulogu glumca u nekoj drami. U prenesenom razumijevanju hipokrizije, vidite, mi imamo preneseno razumijevanje hipokrizije, a ne jednoznačno značenje hipokrizije. Jer hipokrizija izvorno znači što? Glumac koji glumi, odnosno njegova uloga u kazalištu. I sad nam je što? Odjedanput mi koji gledamo izvani, vidimo kazalište prema unutra. Zapravo, sad iz kazališta iznutra gledamo prema vani i vidimo vani kazalište. Hipokrizija je zapravo što? Postala dio naše svakodnevice. U društvenom kontekstu, dakle, hipokrizija je glumatanje ili puko igranje uloge da se svidi ili ugodi očekivanjima gledateljstva. Ali bez unutarnjeg uvjerenja, bez unutarnjeg stava. Hipokrizija
ili licemjerje u Isusovom nauku, u Matejevom evanđelju, je predstavljena kao jedna od velikih zapreka za dosljedno prihvaćanje evanđelja i za dosljedno svjedočenje vjere u Isusa Krista, Sina Božjega. Dakle, ne, vidite, za biti kršćanin, evo ga, opet se nismo razumjeli, nego za prihvatiti evanđelje. Trebam li reći, sa kršćanstvom i sa kršćanskim ispovijedanjem vjere dvoličnost je nespojiva. Trebam li to reći? Ali kako je moguće onda da i među nama, koji dijelimo moralne lekcije, ima onih koji zapravo se ljudima predstavljaju kao notorne hipokrite. Predstavljaju se onakvima kakvi nisu, lažu ljudima o sebi. Daj Bože, da se to ne tiče i o Bogu, i o čovjeku, i o braku, i o obitelji, i o seksualnosti, i o odgoju, nego samo o sebi, tko su i što su. Ali ko jedan put zalaže o sebi, ne znam da li će uvijek izdržati i govoriti istinu i o Bogu. E onda se nismo razumjeli tko je kršćanin. Jer licemjerje je velika zapreka, nećemo reći nepremostiva zapreka. Ali je ono nespojivo s kršćanstvom. Zbiti kršćanin. Naravno, onda ćete vi reći, čekaj, ali što će mi to kršćanstvo koje ćeš ti podijeliti svetima? Pa to kršćanstvo treba nama grešnima, nama licemjernima treba kršćanstvo da bi nas ono izliječilo od licemjerja. Bravo. Bravo. Ali to moje kršćanstvo koje sam ja primio i koje ja umišljam da živim, liječi li me ono od moga licemjerja? Ili onda zbrajam zajedno i kršćanstvo i licemjerje po potrebama mojih dnevnim. Matej nam, evanđelist Matej u dvijema glavama, naročito svoga evanđelja, iznosi na vidjelu vjersku i moralnu problematičnost licemjerja, odnosno njezinu nespojivost s evanđelskim nasljedovanjem gospodina. Da kako da u jednom, drugom i trećem i kroz cijelo Matejevo evanđelje, to je poznata njegova tema, protkani su oni u kojih Isus prokazuje evanđelje, a to su farizeji, dakle židovi, a ne kršćani. No Matej ne piše evanđelje za židove, nego za kršćane. Tako da, kroz Mateja nam dolazi jedna poruka da već u toj mladoj, rađajućoj pracrkvi problem stasa, koji se zove licemjerje. Jer židovi neće čitati evanđelje osim iz zanimanja ili kulturne neke potrebe. Kršćani čitaju evanđelje, to je sveto evanđelje upravljeno svima, ali je ono sada naše. Ono je naša regula vitae, pravilo života. Pa bi bilo apsurdno da mi čitamo jedan tekst u kojemu gospodin poučava nas kakvi su židovi. Ne, on poučava nas kakvi smo mi, kakvi ne smijemo biti, odnosno kakvi trebamo biti. U šestoj glavi Matejeva evanđelja, a riječ je o onom dijelu Matejeva evanđelja kojega svake godine na čistu srijedu, odnosno pepelnicu, na početak korizme, slušamo u evanđelskom odlomku. Isus poučava svoje učenike, nas, kako trebamo vršiti vrhunska djela ljubavi, davati milostinju, moliti i postiti. Ova tri čina, da se prisjetimo, u Mojsijevom zakonu čine samu srž starozavjetne židovske pobožnosti i vjere. Postiti, moliti i davati milostinju. I tko to čini, rekao bi, ispunio je zakon. Pobožni židovi, vršenjem ovih čina, koji su pobožni čini, bogoštovni čini, pokazivao je na vani vjernost i pripadnost Mojsijevom zakonu, koji je znak
vjernosti i pripadnosti Bogu, Bogu Abrahamovu, Bogu Izakovu, Bogu Jakovljevu, koji je zakon objavio Mojsiju i preko njega čitavom židovskom narodu. Isus sada poučava svoje učenike i od njih zahtijeva da svoju pravednost, a ova pravednost o kojoj Isus govori nije pravednost ni Josipovićeva, ni nova, ni stara, Aristotelova, ni definicija rimska, ni Ulpenijanova, ništa od te pravednosti, ius sum quique tribuendi, ništa, nego to je što? Čovjekov odnos prema Bogu. To je ta pravednost. Kad govorimo o Isusu koji je donositelj nove pravednosti, on nama donosi i uči nas novom odnosu prema Bogu. I njegovu zakonu. Dakle, nije došao ukinuti zakon i proroke, nego nam je došao pokazati da krivo poimamo Boga, da se krivo ophodimo s Bogom, da krivo štujemo Boga. I onda naravno da praksa nam postaje što? Dvolična, hipokritska. Ne možemo vršiti sve te čine na isprazan način samo da bi nas ljudi vidjeli, da bi nas pohvalili, da bi nam se možda divili, nego na dosljedan način, to jest na način nove pravednosti. Jer samo taj način nove pravednosti je Bogu ugodan. Molim vas lijepo. Bog koji je stvorio svijet, što? Što? Strepi nad tobom, hoćeš li jesti ili ne jesti ovo, odreći sam. Molim vas. Molim vas. Pa ako to ti već činiš, i ako je to tebi već važno, onda to čini na onaj način koji će biti Bogu ugodan. Bogu ugodan. Profesor Matulić govorio je i o stvarima koje činimo i koje su Bogu mile, Bogu ugodne. Što to znači Bogu ugodne činjenice i na što profesor misli? A što znači Bogu ugodno? Bogu ugodno prvo, kako nas Isus poučava, znači jedno u kritici, radikalnoj kritici farizeja. Kaže ovako, narod me ovaj usnama časti, a srce mu je daleko od mene. Ma što će vam ti postovi, što će vam te pobožnosti, gdje vam je srce? Gdje je srce? I oni koji vode narod, i oni koji umišljaju da su razumjeli Boži zakon, i oni koji su pozvani tumačiti Boži zakon, kako će u glavi 23. Isus kroz onih sedam jao vama farizeji i pismoznanci, licemjeri, vi ste ovo, vi ste ono, vi ste ono, sve su izvitoperili, sve su iskrivili, zašto? Zato jer su zapravo Božju predaju, Božju tradiciju odmijenili svojom predajom, svojom tradicijom, odnosno svojim tumačenjima. Svojim tumačenjima. I onda jasno da kroz njihova tumačenja ne više da ne govori Bog. Nego tamo više i nema Boga. Nego govore oni i zato su tako kruti, nepopustljivi u obdržavanju zakona i njegovih odredbi i zato su ih, iako religiozni vođe, iako svjedoci i zaštitnici Božjega zakona, oni Božji zakon pretvorili u buldožer koji je išao pred sobom i stvarao što? Ljudske žrtve. Marginalizirane. Marginalizirane. A sad kad se prisjetimo da Mate ima na umu židovstvo, ali ne samo židovstvo, nego ima pracrkvu, netom rađajuću crkvu, mladu crkvu i probleme u toj mladoj crkvi, onda jasno
da razumijemo da se to tiče i nas, da Isus ovdje nas poučava o tome da su to i naši problemi i da se moramo kloniti tih problema. Evanđelist Matej, spomenuo sam u 23. glavi svoga evanđelja, temu hipokrizije razvija opširno. U tom dijelu Isus žestoko kritizira i proziva hipokriziju farizeja i pismoznanaca. I to ja o vama. Gotovo da bi čovjek zamislio, ma moj gospodin, ma, ne mogu vjerovati da je to izišlo iz njegovih usta. Mi ovdje ne pitamo se jesu li to vlastite Isusove riječi ili ne, nego razlažemo evanđelski nauk. I iz tog evanđelskog nauka čovjek se pita, pa da. Neozbiljno situacije opravdava, kao što je isprevrtao stolove trgovaca u hramskome predvorju. Dakle, jedan nasilni čin, hoćeš nećeš, fizičkog nasilja, tako i ovdje, ova žestoka, jao vama, pokazuje ozbiljnu situaciju. Kroz sedam jao vama, da ih sada ne ponavljamo, Isus prokazuje, razobličuje i osuđuje dvoličnosti farizeja i pismoznanaca, ali i nas, i svakog čovjeka, i crkve u cjelini. Gospodin Isus nam pokazuje put izlaska iz zamršene mreže dvoličnosti, imajući na umu i naše slabosti, imajući na umu da rana grijeha koju on svojim otkupljenjem zacjeljuje, da i dalje po svojim posljedicama u nama djeluje. Prvo, čovjeka ne onečišćuje što ulazi u usta. I to ti treba biti jasno. Ako se oko nečega trebaš mučiti, onda se ne muči oko toga što jedeš i kad jedeš. Nemojte da moram obarat i pobožnost petka. Nego se moraš trudit što iz tvojih usta izlazi. Jer iz srca tvoga izlazi ono što čovjeka onečišćuje. I tu zapravo dolazimo do same srži onoga. Jesmo li mi spremni danas inzistirati na istom onom na čemu je naš gospodin Isus inzistirao, i to inzistirao jako strogo, gotovo da sumnjam je li to njemu prispodobivo da se on takvim jezikom izražavao, jer ga znamo kao blaga, ponizna i krotka srca, kao slugu gospodnjega koji se prinosi, koji ga udaraju, bičuju, pljuju, a onda bi riječi protiv njih izustio. To je moj gospodin, naš gospodin. A ovdje neki strogi, goropadni, prijeteći. Ali ozbiljno situacija je takva. Jesmo li spremni to čuti? Ili ćemo vas i dalje preparirati? I sebe same. Ja ne znam dokle. Nemojte se žaliti na medije kako se ophode prema stvarnostima crkve. Prije se zapitajte, je li ono što govori ima štofa? Ima li tu koja činjenica? Jer drugačije, nećemo dalje. Hipokrita, licemjer, je osoba koja sve što čini, čini isključivo da bude viđen. To je glumac, glumica. Društvena zajednica se srozava na kazalište i kao što rekoh, prije smo na Hipokritu promatrali izvana prema unutra, prema kazalištu. Danas smo došli u situaciju, nažalost, da se evo, baveći se i temom dvoličnosti, hipokrizije, licemjerstva, moramo iz kazališta osvrtati na društvenu zajednicu. Dakle, društvena zajednica je kazalište u kojem ja, Hipokrit, licemjer, ja kad kada, događa se, srozavam je na kazalište, a svoj vlastiti život svodim na ulogu
koju treba fino odigrati, ako je moguće što bolje, da ispuni očekivanja drugih, zapravo da ispuni moja osobna lažna očekivanja. Da se samo svidi gledateljstvu, a zapravo da ja ostajem ukorijenjen u svojoj lažnoj slici o samome sebi. Hipokrita je pokopao osobnu autentičnost ispod bijedne, siromašne i naučene uloge. Uloge koju nameće obitelj, društvo, škola, crkva, zajednica, bilo koje vrste. Hipokrit ne poznaje puninu i izazove i dramu i radost osobne autentičnosti. Radost vlastite osobnosti onakva kakva je primljena od Boga, od prirode, od roditelja, od obiteljskog doma i društvene sredine odrastanja, nego poznaje samo ispraznost vlastite uloge. Negdje je nešto krenulo po zlu. Negdje je došlo do loma u nekom životnom trenutku. Da li su to bili prevelika očekivanja u obitelji? Da li je to bila nepažnja prema individualnosti i osobnosti pojedinca, konkretne osobe? Negdje je nešto krenulo u krivo. Nažalost, često je bio slučaj, a i danas nismo imuni od tog problema, da se veća važnost pridavala i pridaje ulozi nego konkretnoj ljudskoj osobi i njezinoj osobnosti i individualnosti. Pritom se zaboravljalo i zaboravlja da je samo ljudska osoba stvorena na sliku Božju, a ne uloga. To nije na sliku Božju. Samo ljudska osoba. Zato i Italijani imaju onu poznatu koja se u ovoj sredini može reći upravo zbog vaših duhovnih vođa, fratara, abito non fa monaco. Odjelo ne čini monah, redovnik. Odjelo ne čini čovjeka, bra. To je ta poanta. Samo je na sliku Božju ljudska osoba. Emisija Agape, poštovani slušatelji, u programu Radio Postaje Mir Međugorje, donosi vam predavanje profesora svećenika Tončija Matulića, dekana Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu. Sada ćemo poslušati o ulogama. Kada mi pokušamo u životu igrati određenu ulogu, ali ona je daleko od naše stvarnosti i naše osobnosti. Uloga i igranje uloge koja je nametnuta, koja je zahtijevana, a nužno svaka služba, svaka profesija zahtijeva određeni ceremonijar. Zahtijeva određene vještine, zahtijeva čak i odjelo. Svećenik, redovnik, liječnik, rudar, ribar. Nećeš ići kočarit u odijelo s kravatom i bijelom košuljom. Ili radit u Brodosplit. Možeš ući eventualno takav. Doći od kuće, ali se treba presvući. No. Dakle, uloga nesumnjivo od mene zahtijeva. Habitus liječnika, habitus učitelja, habitus tete, habitus svećenika, habitus, dakle ono što mu je vlastito. Ne možeš iskočiti iz toga. Moraš prihvatiti određene elemente koji pripadaju na službu, profesije, zvanja. Ali opasnost uvijek prijeti da se služba, zvanje pretvore u ulogu, da sam ja igrač uloge i da vi znanete svoga župnika, a da nikad niste upoznali kakva je on ljudska osoba.
jer on savršeno igra ulogu. Koga sam ja tu onda upoznao? Ali ja trebam najprije upoznati koga? Ljudsku osobu. Ona je na sliku Božju. Samo ona je na sliku Božju. Samo ona u sebi nosi individualnost, talentiranost, jedinstvenost, originalnost, neponovljivost, jednom riječu bogatstvo, dubinu, visinu i širinu osobnosti. Do toga mi je stalo. Jer ukoliko ja to unesem u ulogu fratra, svećenika, učitelja, ja ću obogatiti sobom tu službu. Ali ukoliko ja tu ulogu unesem u sebe i mene uloga proguta, ja sam najobičniji hipokrit, oprostite. Puno ljudi s godinama prolaze, pričaš sa ozbiljnim ljudima koji ti sugeriraju i predstavljaju ljude za uzore koji su zapravo, oprostite, promašeni ljudi. Sad je počela jučer sinoda, treća izvanredna, o izazovima pastorala ili pastoralnim izazovima obitelji u novoj evangelizaciji. Pa do sad ove aluzije na nas, kler, na nas, crkvu, a sada kad bismo prebacili te aluzije na ono što se događa u suvremenom braku, bračnoj zajednici, u suvremenoj obitelji, da kako? Da bismo i tamo našli. Te vi kad danas kažu nakon 10, 15, čak i 20, 25 godina braka, pa se brak raspade, pa se raspade, što mislite zašto? Što mislite zašto? Jer 20 godina je bilo premalo da bi se oni dobro upoznali i da bi se kroz upoznavanje još više zavoljeli. Jel mislite to? Ne. Jer zasigurno su oni na početcima svoje veze mislili kako je tu bila ljubav na prvi pogled i zasigurno su jedno drugo iskreno pred Bogom i crkvom obećali da će se do konca voljeti u dobru i zlu i zdravlju i bolesti. Ali onda što dođe? Ona traži autentičnost, a on igra ulogu. Ili on traži autentičnost, a ona igra ulogu. I tu dolazi do sraza. Jedno, a nerijetko oboje su zapravo hipokriti, dvolični. U pozadini. To vam je ta moralnim jezikom rečeno, medicinskim jezikom rečeno, na moralnom području moralna hipokrizija. Dolazi do loma. Dakle, osoba jedinstvena, neponovljiva i originalna veličina, naravno, izišla je i same Božje stvarateljske ljubavi i volje i odluke. Odatle proizlazi, odatle, vidite, to je iz samog teološkog središta, iz same naše vjere u Božje stvaranje, da je opasno u odgoju, a naročito u moralnom odgoju inzistirati na oblačenju krutog oklopa određene društvene, obiteljske, crkvene ili bilo koje druge uloge, jer taj kruti oklop često puta ne dopušta da pojedinac izrazi samoga sebe na sebi svojstven, jedinstven i originalan način, koji je u konačnici primljen od samoga Boga. On je to što jest. I onda imate dvije slike. Ili imate s jedne strane preveliki oklop u kojem ima previše lufta, pa ja onda lamatam vamo tamo, pa sam onda ekstravagantan. Ili zapravo se osjećam u tom oklopu u kojega sam jedva stao, u kojega stojim ovako skućen, ko u luđačkoj košulji, nezadovoljan, tmuran, arogantan. I sada, koga ćemo izabrati? Ekstravagantnog ili arogantnog? Odgoj pojedinca, dragi prijatelji, a napose odgoj moralnih dimenzija ljudske osobe koje se ugrađuju u karakter, u osobnost, u ovu svijest da smo jedinstveni, neponovljivi,
da smo uzvišeni, da smo izišli iz same Božje stvarateljske ruke. Dakle, obilježen je inzistiranjem na vanjskom ponašanju. Ali problem nastaje u tome kada mi vanjsko ponašanje odmah poistovjećujemo s grijehom. Sjajno je to Papa u miru Benedikt XVI. Primijetio, da se crkvu često puta svodi na agenciju za grijeh. Jer crkva je tu samo da nam kaže što je zabranjeno, što ne valja. Ma crkva nosi poruku radosne vijesti najprije. Pa su ga onda tužili kad je bio na 5. ili 6. svjetskom susretu u obitelji u Valenciji, da u propovjedi koja je bila sadržajna i duboka ni jednom riječu nije osudio ni pobačaj, ni kontracepciju, ni rastavu, ni sve te probleme koji mrcvare danas brak, obitelj, prenošenje života i to. Kaže, je, pravu ste, to sam namjerno izbjegao. Jer ako crkva ima jednu lijepu poruku, koja je radosna poruka, onda prvo nju treba prenijeti. Danas zabranama, roditelji, pokušajte odgajati svoje dijete samo zabranama, pa ćete vidjeti što ćete dobiti. U stručnim knjigama piše monstruma. U prenesenom smislu. Treba odgojna aktivnost, pažljivo, voditi računa o složenom i mukotrpnom susretu i dijalogu koji je zahtjevan, koji ga zahtjeva odgojni ideal, vrednota, istina, s jedne strane, i s druge strane osobne mogućnosti, sposobnosti pojedinca, njegov talent, njegova sklonost, s druge strane. Potrebno je razvijati sustav i proces uzajamnog razumijevanja, izbjegavati moralizme i moraliziranje i poticati rast svakog pojedinca u smjeru onoga što se želi odgojem postići. Vrednota, istina, krepost, čestitost. U protivnom se izlažemo opasnosti da od pojedinca stvorimo dobroga glumca, dvoličnu osobu, koja izvrsno igra zahtijevanu ulogu, ispunjava sve što se od nje njega traži, ali nema unutarnjega stava i opredjeljenja, nema one nužne čvrstine. Zašto? Zato jer odgoj je odgoj karaktera. Karakter je ono što daje čvrstoću, čvrstinu i postojanost osobi. Bljutavost i nedostaci nisu posljedica nevaljalosti osobe, nego su često puta posljedice odgoja i utjecaja društvene zajednice koja od pojedinca nije zahtijevala da stasa u autentičnu osobu, da stasa u dosljednu osobu, da postane svjesna svoje osobnosti, svoje individualnosti, jedinstvenosti, ali i svoje odgovornosti i činjenice da se kao osoba, kao autentična osoba može, smije i treba ostvariti samo u tome. Da ostvaruje vrednotu, istinu, krepost. Da. Problem se dakako ne odnosi samo na pojedinca, nego se odnosi i na cijelu društvenu zajednicu. Budući da društvena zajednica ima tu ulogu, zadaću, na neki način ona živi od njih, ona ne može drugačije. Ima svoje norme, svoja pravila, uvjete. Svatko od nas ko se rodio, rodio se u jednoj zajednici, uveden je, roditelji, crkva, škola, uvode ga u tu društvenu zajednicu. No, jako je važno danas povesti računa da zajednica
ne svodi odgoj na to da igramo određenu ulogu i da preuzmemo određenu ulogu, nego da vodi računa o dinamikama razvoja ljudske osobe i da potpomaže, prati i podupire razvoj onoga što u svakoj osobi je sam Bog, po Bogu priroda, po Bogu i prirodi roditelji, obiteljski dom usadili. Da pospješuje rast i razvoj autentičnosti i dosljednosti. Vidite zašto nam treba nova evangelizacija. Kaže, a šta ti hoće reći nova evangelizacija, isto što i stara? Ukinimo stara, nova, jer evangelizacija je jedna i vječna. A to je upravo jedan od momenata koji stoji po nauku svetog evanđelja našega gospodina Isusa Krista. Na putu te evangelizacije prijeći se jedan veliki problem, a to je problem dvoličnosti, odnosno licemjerja. I to ne možemo sada i mi misliti da se to tiče Židova, nego to moramo misliti da se tiče svakog od nas osobno. I još ću vam reći nešto. Ne postoji savršeno dosljedni i savršeno autentični. Zašto? Svatko od nas ima intimu i postoje dijelovi te naše intime koji zavrijeđuju da budu zaštićeni. Jel me pratite? Stoga, zbog moje krhkosti, zbog moje ranjivosti, imam pravo štititi svoju intimu. No, to pravo prestaje kad je posrijedi istina, to pravo prestaje kad je posrijedi ono što rekosmo, pitanje mog vjerodostojnog i autentičnog odnosa prema mom pozivu, mojoj vjeri, mome gospodinu, mojoj crkvi, pozivu na autentično i dosljedno nasljedovanje. Tu je zapravo moja intima, moja vjera, moj Krist, moj Bog. I tu nemam što skrivati. To je ona radosna vijest koju zapravo ne mogu sve i da hoću sačuvati samo za sebe. Nju dijelim rado s drugima. I sada jezikom kojega svi dobro razumijemo, licemjerje je grijeh, a vidjeli ste da je takva vrsta grijeha koja sa sobom vuče još i grijeh laži, i grijeh prijetvornosti, i grijeh krivog predstavljanja. Dragi slušatelji, na ovoj tribini mogli su slušatelji postaviti i pitanje. Jedno od pitanja je bilo kako razgraničiti bolest, šizofreniju i umišljenost o određenom stanju osobe u odnosu na stvarnost i dvoličnost. Profesor Matulić odgovara. Svakog od nas, mi nosimo u sebi to najizvornije, naj... Problem nastaje u tome kad ja više to ne vidim. Kad sam ja toliko ušao, kad sam se ja toliko poistovjetio, kad sam ja već postao to što jesam, to je moj alter ego, to je moja druga narav. To je ono što mene pobjeđuje. Vi znate koliko se teško boriti protiv poroka. A koliko je blagoslovljeno imati vrlinu. Iste stvarnosti, ista je dinamika na razini naše osobe, na razini onoga kako smo mi zahvaćeni. Samo što u jednom slučaju se radi o poroku, manji, u drugom slučaju se radi o vrlini, kreposti. To vam je marljivost i ljenost. Krepost, porok, manji. No, to može postati problem da onda osoba više ne vidi i za njoj je uzaludno govoriti. Nešto od ovoga nosi sa sobom i problem takozvanog sukoba generacija. Kad se
Paradoksalno, imate situaciju da se roditelji i vlastita djeca više ne razumiju. Molim? Evo, ova mama će reći, u moje vrijeme nije bilo televizije, nije bilo mobitela, nije bilo interneta, nije bilo svih tih čudesa, sve sam ti to ja dala, sve sam ti ja to omogućila, ovo ono, na kraju nema komunikacije. Koga ćemo za to optužiti? Pa niko nas nije postavio nekoga optužiti. Niti nekoga osuditi. Nego spoznati situaciju, vidjeti i pokušati, naravno, pronalaziti nove putove. Kako se s tim izazovima nositi? Osvješćivati samima sebi ono bitno, ono važno, ono presudno i vraćajući se odgovoru na vaše pitanje, izvorno, svatko od nas, to je položeno, to je ono o čemu ni vi ni ja čak ne možemo odlučiti, to se nadaje iz dubine svakog od nas, biti autentičan, biti dosljedan. Ali kako je moguće da sredina, počevši od obitelji i svi koji zajedno s obitelji, jer obitelj je prva i nezamjenjiva odgojiteljica, i svi oni koji sudjeluju na tom obiteljstvu, kako je moguće da oni tako djeluju deformirajući? To je to. Ono izvorno, svatko od nas. Sad ćete se vi zapitati. Naravno da crkva, i ja ću to tvrditi, crkva je prostor u kojem se omogućava autentičan i dosljedan razvoj osobe. Jer njezina poruka, njezin nauk, njezina sredstva, sva su u funkciji toga da u nama potiču i omogućavaju autentičan i dosljedan razvoj. Ali kako je moguće da opet mnogi od nas, pa i ne samo od nas, od vjernika naroda Božjega, nego i od onih koji nas predvode, vidimo zapravo problematične pojave. Da su i oni deformirani. Kako je to moguće? Evo, moguće je zato, to je onaj zadnji dio kad je prozvana uloga i glumatanje, da moramo voditi računa danas o dinamikama, o potrebama, ma reći ćemo i to zakonitosti razvoja ljudske osobe. Vi ne možete očekivati da ondje gdje se samo nešto zabranjuje, da ćete time postići uspješne odgojne ciljeve. Kao da ćete i ondje gdje se sve dopušta i gdje više nema nikakvog pravila, postići poželjne i dobre odgojne ciljeve. Mi moramo krenuti diferencirano. Imamo krajnosti, to je da su nekad se govorilo i u knjigama tako piše da se previše moraliziralo i da su nekada svećeničke propovjede bile odviše moralističke. Onda se kaže, to nije valjalo, to danas ne ide tako, onda danas izbjegavamo o moralu, moralnosti, kreposti, kreposnosti uopće razrađivati u propovjedima. Pogotovo u odnosu na određene potrebe ljudskoga života, seksualnost, brak, bračni odnos, obiteljski odnosi, ljubav prije braka, odnos prije braka, ljubav u braku. Jednostavno, te teme, njih se klonimo. Iskonsko. I to nitko ne smije potrt, nitko ne smije to zanijekat i nitko ne smije zapriječiti da to dođe do izražaja. I u onoj osobi, mladiću, djevojci, bilo kome, na kome se vidi da je došlo do onoga što smo ovdje oslovili, do te moralne schizofrenije, nismo pozvani osuđivati, nismo pozvani prokazivati, nego upravo pomoći. Pomoći da se osoba, svaka osoba vrati onom svom samom izvoru, ishodištu. To nije lagano, to je bolan proces. Zapravo, ako bismo sada rekli jednom riječu ono o čemu ovdje govorimo, kako bi to ti sada sve u jednu riječ i sve što si tu izgovorio, što smo razumjeli, nismo razumjeli,
Rekao, obraćenje. Obraćenje. Na tribini je postavljeno i pitanje kada mi možemo znati da određenu osobu pozdravljamo zato što je cijenimo kao Božje biće, kao osobu s posebnim dostojanstvom, a kada to činimo sa nekakvim pretvaranjem i udvaranjem i ulagivanjem ako ta osoba obnaša značajnu društvenu ili crkvenu ulogu. Konkretno, je li mi tada pozdravljamo osobu kao osobu ili možda samo pozdravljamo druge s osobitom čašću samo zato što su možda po svojoj službi važni i ugledni? Ovo može biti što je gospodin tamo prije pitao, zapravo se nadovezuje, ja bih to mogao čak predložiti, evo prilog onoj prijašnjoj raspravi u traženju odgovora na vaše pitanje. Dakle, jedno je, pristupaš osobi, predsjednik Republike, biskup, župnik, otac, majka, učitelj, ravnatelj, predsjednik stranke, koga god, i sada pristup, što poštujem? Kad vam dolazi susjeda, da eno je opet. A da ti dolazi predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, sva bi se uzbrpolnila, sve bi digla na noge, svi moramo ga dočekat, moramo. Eto ti, jel vidiš? A tvoja susjeda i on po svom ljudskom dostojanstvu, po tome da su na sliku Božju jedno i drugo jednako vrijede, prema tome jednaki banket za jedno i drugo. Jel pratite što govorim? E sad, naravno da postoje oni dijelovi, Mario, koje mi u životu nosimo, u službama. Ali ukoliko odajemo poštovanje službi i samo službi, a zaboravljamo na činjenicu da je nositelj službe slika Božja, a ne da sliku Božju nosi služba. Da je Bog na svoju sliku samo čovjeka stvorio, kao ženu i muškarca, a ne službu. Bog nije na svoju sliku stvorio ni fratra, ni predsjednika Republike, nego ih je stvorio na svoju sliku kao ljudsku osobu, koje je utoliko obdario ljudskim dostojanstvom. I nema nikakve sumnje da u našim ophođenjima i u društvenim, pa onda i u crkvenim se događa nekada da mi zaboravimo na tu činjenicu. Da je svatko od nas najprije slika Božja i kao takva nositelj apsolutnog i nepovredivog ljudskog dostojanstva. Stoga, kad ti netko dodijava u svakodnevici, kad nekoga poznaješ u dušu, kad ti netko ide malo i na živce, kad se izraziš onako neprimjereno kao ja prije za nekoga, aj to možemo razumjeti, to je naša svakodnevica, ali te ne mogu razumjeti kad se ustahiriš samo zato jer je došao netko tamo, neki, oprosti, onda ću te prozvat za dvoličnost, zašto se ti ponašaš tako prema svojoj susjedi koja je jednako vrijedna, a tako se ponašaš prema onoj veličini. Evo, to je taj problem gdje onda mi sami upadamo, mi sami zapravo otkrivamo koliko smo zapravo, što? Ma jeftini, zapravo koliko pojeftinjujemo naše ljudsko dostojanstvo. To znači da smo mi izloženi opasnosti, da službi, ulozi, funkciji koju netko obnaša pridajemo veću vrijednost negoli ljudskoj osobi i njezinom ljudskom dostojanstvu. A to je apsolutno neprihvatljivo. Mario, je li to? Hvala. Dragi slušatelji, došli smo do kraja emisije Agape. Najljepše je biti ono što jesmo. Originali smo. Bog zna da smo uistinu u njemu veliki, važni, s jednakim dostojanstvom na zemlji kao svaki čovjek. Zato otvorimo se i pokušajmo živjeti svoju realnost. Tada ćemo sigurno uživati ljepotu života. A svaka dvoličnost, svaki dupli moral i nekakva uloga koju želimo odigrati dovest će nas u sljepilo života. Hvala lijepa
profesoru doktoru Tončiju Matoliću što se potrudio za ovo predavanje. Urednik i voditelj ove emisije bio je fra Mario Knezović. Vjerujem da se uz Božju pomoć opet susretnemo na ovim radijskim valovima i idućeg puta. Do tada, mir vam i dobro.